puno. Morat ćemo malo revidirati našu agendu za koju smo dobili, jer smo malo i kasnili. I sve ovo što govorite je stvarno interesantno, mislim da je interesantno za sve, pa ne moramo baš da se strogo držimo. Do pauze imamo još vremena, pola sata imamo za dve prezentacije. Iz ovoga što smo do sad čuli, već imamo neke zajedničke crte. Verovatno će to biti tako nastavak. Zajednička crta je pod broj 1, da nema socijalnog dijaloga. Kad nas zovu nas da nam saopšte šta će nam uraditi, mislim, u takozvanoj reformi. Drugo, da nažalost nismo uvek zajedno, nismo uvek složni, da nam je naša pozicija pregovaračka i sindikalna slabija ako idemo svako za sebe. I treće, da svaka reforma umjesto da znači nešto bolje, naprednije, praktično znači za penzionere, za korisnike penzije nešto unazad. Znači, pooštravanje uslova za penziju, a smanjenje prava. Znači, to su stvari protiv kojih moramo da se borimo. Hvala Ivani. Sljedeći na redu je gospodin Kovač iz Hrvatske. Čuvajte se čuvajte. Izvolite. Hvala lijepa. Ja bih prvo pozdravio u ime naše predsjednice Jasne Petrović, koja mi je mogla doći, sve nazočne koji poznaju. Ja sam treća rezerva, tako da se ispričavam koliko ne budem bio... Za nas je prvi trenutno. Inače sam počašen pozivom i dobio sam obavijest nakon što sam se vratio iz Mađarske. Znači, jedan dan sam imao priliku za pripremanje. Pa evo, ja bih rekao prvo nešto, možda za one koji ne znaju, da mirovinski sustav u Republici Hrvatskoj se zasniva na tri osnovna mirovinska osiguranja. To je prvo obvezno mirovinsko osiguranje na temelju međugeneracijske solidarnosti, takozvani prvi stup. Zatim obvezno mirovinsko osiguranje na temelju individualne kapitalizirane štednje, to je taj drugi stup protiv koga sad se vodi borba i imamo jedan blagi osjećaj da je taj stup pokraden, iako to vlast ne priznaje. I treće je dobrovoljno mirovinsko osiguranje na temelju individualne kapitalizirane štednje, to je takozvani treći stup. Mi već dugo godina, a pogotovo naša predsjednica koja je izuzetno aktivna, borimo se za poboljšanje stanja umirovljenika u Hrvatskoj i mogu vam reći da isto ovo što ste vi sad naglasili kao tri osnovne točke, da ne možemo, nema zajedništva, ne priznaju nas na neki način i mogu vam reći da nas u Hrvatskoj smatraju kao teretom društva. Mislim da to nije ništa drugačije ni u ostalim umirovljeničkim udrugama. Sindikat umirovljenika Hrvatske je spremao velike akcije za saborske zastupnike, pa je recimo prije i uoči izglasavanja mirovinske reforme podijelio letke sa našim zahtjevima. Mogu vam reći da od 700-tinjak sabornika tek 5-6 ih je uzelo, ovi ostali uopće nisu bili zainteresirani, što pokazuje koliko nas priznaju. Sindikat umirovljenika Hrvatske uoči drugog čitanja paketa mirovinskih zakona u Hrvatskom saboru pokušavao je sa vladajućima, znači sa vladajućom strankom, a to je HDZ koji ima 77 ljudi koji izglasuju sve živo. Nikakvi amandmani od nas se ne prihvaćaju i mogu vam reći da je to jedna velika, mogu tako reći, komedija, jer što god predloži oporba, odmah njihovi predstavnici kažu odbija se. Ministarstvo rada i mirovinskog sustava je kategorično odbilo gotovo sve naše prijedloge, dok je istodobno prihvatilo većinu prijedloga obveznih mirovinskih fondova i financijske industrije koje, eto, nažalost se desi. Upozoravaju, svaki treći umirovljenik je u zoni siromaštva u Hrvatskoj. Točnije njih 32,7%. Čak 98,2% ih prima mirovine niže od prosječne plaće, a 52% mirovine ispod hrvatske linije siromaštva, što iznosi 2321 kunu. Kopanje po kontejnerima i kantama za smeće te sakupljanje ostataka hrane po tržnicama postalo je, kažu, sramotni nacionalni sport kojeg ministri i drugi političari ne vide kroz zatamnjena stakla svojih službenih automobila. Mogu vam reći da je naš ministar rada i umirovljenika oceanograf i meteorolog. I mi smo, mislim da ne treba ništa govoriti koliko je stručan za ovaj posao što radi. Naša predsjednica Jasna Petrović
je podsjetila na neke stvari koje smo radili. Izvedene su kozmetičke izmjene koje uopće smatramo neće riješiti siromaštvo. Prvo, to je vrlo bitna promjena modela indeksikacije mirovina na način da se usklađuju na 100%-tnim povoljnijim indeksom rasta plaće ili cijena. Umjesto toga, što smo mi predlagali, prihvatili su kozmetičku promjenu načina izračuna kojim se neće postaviti nikakva brana siromaštvu, iako su znali da to nije u skladu sa predizbornim obećanjima vladajuće stranke, o rastu mirovina prema 50% prosječne plaće, kao i u skladu sa sadašnjom gospodarskom i financijskom situacijom u državi. U zadnjih 8 godina bruto plaće su porasle za više od 12%. Potrošačke cijene su porasle za 6,5%, a mirovine za samo 8%. Pa je indeks plaće prema mirovinama čak 148. Taj disparitet posebno je izražen u 2017. godini kad su plaće porasle 5,3%, a mirovine tek 2,75%. Prosječna mirovina iznosi 2405 kuna, ali skoro 174.000 umirovljenika prima mirovine niže od 1000 kuna. Živo je čudo pitati kako uopće izdržavaju sa ovim cijenama i živjeti. Odbili su vladajući novi model usklađivanja s obrazloženjem da bi to već u 2019. godini koštalo dodatnih 337 milijuna kuna koje, kaže, oni nema. Niti prijedlog za povratak sa najnižih na minimalne mirovine koje Sindikat umirovljenika Hrvatske predlaže, koje su ukinute 1. siječnja 1999. godine, nije prihvaćen. Tražili su da minimalna zajamčena mirovina iznosi 45% minimalno bruto plaće, odnosno 1548 kuna za 15 godina radnog staža, a na to bi se 45% minimalne bruto plaće, odnosno 1548 kuna za dodavanje, a na to bi se dodavao iznos jedne aktualne vrijednosti mirovine 65,6 kuna za svaku danju godinu. Tako nitko sa 40 godina radnog staža ne bi mogao imati mirovinu nižu od 3188 kuna. Nažalost, ministarstvo nije prihvatilo uvesti tu osnovnu mjeru protiv siromaštva kako se predlaže i Europskim socijalnim stupom i međunarodnim konvencijama, jer su im vlastiti stariji građani preskupi i nepotrebni. No, to je i stajalište jedne umirovljeničke stranke koja ima zastupnika u Saboru, a to je Hrvatska stranka umirovljenika i njihov predstavnik koji primjećujemo da uopće ne zastupa naše interese, a mi svog direktno predstavnika u Saboru nemamo. Ministarstvo je predložilo da najniža mirovina poraste za 13,3% od 1.7.2019. godine, držeći se tih prosječnih 49 kuna više nastoje spasiti hrvatske umirovljenike od presude na bijedu. Ono što je posebno interesantno, ljudi sa najmanjim mirovinama će najmanje dobiti. Oni će dobiti od 20 do 80 kuna, ali će ovi naši koji rade u Saboru i dobiti 2000, 3000 kuna povećanu mirovinu. Znači, jedan paradoks koji je užasan. Odbijan je i nužan novi model obiteljske mirovine. Prema njemu, u slučaju smrti partnera, svako bi zadržao svoju mirovinu, a uz nju bi imao pravo, ovisno o prihodovnom cenzusu, i na 20 do 50% partnerove mirovine. S obzirom da je od ukupnog broja obiteljskih mirovina čak 94% žena, a kažu da i žene duže žive od nas, one su najizloženije rastućem siromaštvu, ukoliko se ne uvede ovakav model obiteljske mirovine. Prosječna obiteljska mirovina je vrlo niska, samo 1924 kune, a preživjeli partneri u koristi temeljem zajedničkih 60-ak godina radnog staža. Umjesto toga, Ministarstvo rada i mirovinskog sustava je predložio pod navodnicima demografsku mjeru na način da svi koji će ići u mirovinu od početka sljedeće godine, a koristili bi porodilni ili roditeljski dopust, dobiju dodatnih 6 mjeseci priznatog staža po djetetu. No, to neće uključiti sadašnje umirovljenike i zato Sindikat umirovljenika Hrvatske traži da se predložena mjera proširi na sve umirovljenike te iskoristi za kompletnu reviziju mirovina. Sindikat umirovljenika Hrvatske traži da se uvede državna naknada za osobe starije od 65 godina, odnosno takozvana nacionalna mirovina, tako da ona iznosi 30% bruto minimalne plaće, odnosno 1032 kune.
Iako je prihvaćen prijedlog proširenja prava na rad za umirovljenike, jer imamo pravo raditi ukoliko nema mladih koji nam izlaze iz zemlje i odlaze stručni, i tu je došlo do pogodovanja jer se određenim grupacijama nudi puno više. Naime, onima koji su mirovine stekli po posebnim propisima, omogućava se rad do pola radnog vremena i zadržavanje pune mirovine, svoje pune mirovine, ali i puno radno vrijeme uz pola mirovine. U konačnici, Ministarstvo rada odbilo je i zahtjev Sindikata umirovljenika da se mirovine umirovljenicima u ruralnim i nedostupnim krajevima ponovno dostavljaju poštom, osobito onima koji su slabije pokretni i težeg zdravlja, jer oni moraju sad putovati u najbliža mjesta da podignu mirovine. Ono što bi, ne znam koliko mi je vremena još ostalo, ja sam i prehlađen malo pa se ispričavam. 3-4 minute. Ja bih samo rekao da možemo reći da je u stvari sve jasno. Sindikat umirovljenika Hrvatske traži da se vrate kategorija minimalne mirovine te da se ispod osnovnog iznosa ne vrši nikakva penalizacija. A minimalna mirovina za 15 godina rada ne bi smjela biti niža od 40% bruto minimalne plaće, odnosno 1548 kuna ili 208 eura, a za svaku dodatnu godinu se pridodaje jedna AVM, tako da bi za 40 godina radnog staža minimalna mirovina trebala iznositi 3145 kuna ili 423 eura. SUG traži da se od minimalne mirovine može preživjeti, traži da se graditelje naše zemlje poštedi od kopanja po kontejnerima i skupljanja hrane po tržnicama. No, nažalost, ministar Marko Pavić odbio je uvesti minimalnu zajamčenu mirovinu, iako se matica umirovljenika pridružila suhom zahtjevu. On je jedini koji ne shvaća važnost minimalne mirovine, jer čak i neke umirovljeničke stranke kao HSU, rekao sam Hrvatska stranka umirovljenika, smatraju da je i ovo što se sada daje kroz najnižu mirovinu previše, što nam uopće nije jasno kako to. Oni traže da se pravo na nju stječe temeljem imovinskog cenzusa. Oni bi na drugi način umirovljenike ogulili do kraja. I samo bi završio sa ovim, prosječna mirovina u Hrvatskoj iznosi 2405 kuna ili 323 eura, 52% mirovina ispod hrvatske linije siromaštva, čak 173 763 umirovljenika ima mirovinu nižu od 1000 kuna, znači 134 eura, 15 u stvari i 23%, 98,2% umirovljenika prima mirovine niže od prosječne plaće, koja je 6206 kuna ili 833 eura, relativna vrijednost mirovine, udjel, znači prosječne mirovine u prosječnoj plaći, iznosi 38,8%. I svaki treći umirovljenik je u zoni siromaštva, što čini 32,7%. Evo, ja mislim da sam u okviru vremena, ja se ispričavam, prehlađen sam, imao sam jako težak put i jedva sam stigao iz blize Slavonije. Puno pozdrava i zahvaljujem se. Hvala vama.